U svome posjetu Sisačko-moslavačkoj županiji predsjednik Milanović obišao je gradove i mjesta koja su najviše bila pogođena potresom, te u njima vrijeme proveo većinom u razgovoru sa stanovnicima, istaknuvši pritom problem loše organizacije obnove. Ja mogu primijetiti recimo da je od infrastrukture Hrvatska elektroprivreda napravila dosta, ali mi se čini da se dosta novca potrošilo, a da se malo toga vidi i da je to moglo biti pametnije koncentrirano. Dakle, stvar organizacije. Ovdje Tomo Medved provodi dane i u biti stavlja svoju kožu na razboj, a nema pravi utjecaj. Kao najgori primjer upravo loše organizacije istaknuo je slučaj jedne zgrade u Sisku. Najgora stvar koju sam vidio, sad malo o lošim stvarima, je slučaj one zgrade u Sisku u naselju Željezara. To je velika zgrada, petero, šestero katnica koja je neupotrebljiva, dakle u principu treba srušiti. Prošlo je godinu dana, ljudi su i dalje po kontejnerima, to je 150 stanova, to je 500 ljudi. Ima općina s tolikim brojem stanovnika. Niti ko šta javlja, niti ko šta pita, ništa. Dakle, to grad Sisak ne može, to mora država. Predsjednik je istaknuo kako nikad više novaca nije bilo od donacija, a ti novci stoje i nisu do sada potrošeni. Siguran sam da bi Plenković sad rado paradirao na bijelom konju pored konkretnih stvari, pa to je, ko to ne želi u politici. Dakle, pokazati da si nešto napravio za dobrobit građana, njihovim novcem, ali birali su te da tim novcem pošteno, dakle, i pametno upravljaš. Loša organizacija. Milanović je na kraju zaključio kako se zakoni moraju prilagoditi, kako bi se ovaj problem riješio uspješno kao obnova Gunje nakon poplave.